Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Ja sam Nina Kljenak, a vi pratite Dnevnik N1 televizije. Vijest dana. Talijani opet iznenadili, glasovi otišli desnim, euroskeptičnim i populističkim strankama. Politička nestabilnost zagarantirana, Brisel zabrinut. Ostanite s nama, evo što još izdvajamo u Dnevniku. Trzavice u vladajućoj koaliciji. Nezadovoljne partnere primio je danas u vladi Andrej Plenković. Uživo smo na Markovom trgu. U Mostaru sastanak hrvatske ministrice vanjskih i europskih poslova Marije Pejčinović-Burić sa predsjedavajućim predsjedništva BiH Draganom Čovićem. Sve to uoči sutrašnjeg sastanka predsjednika BiH, Hrvatske i Srbije. Uživo smo u Mostaru. Neviđeni gaf vlade u povlačenju novca iz europskih fondova. Hrvatska je ispala iz inicijative koju je sama pokrenula. Film Guillerma del Tora Oblik vode s ukupno 13 nominacija i 4 osvojena Oscara proglašen najboljim filmom 90. dodjele nagrada Oscar. Čini se da u vladajućoj koaliciji ne cvijeta cvijeće. Sastanci sa koalicijskim partnerima odvijaju se redovito, ali rijetko se čuju oštri tonovi. Na Markovom trgu je moj kolega Domagoj Novokmet. Domagoje, što smo mogli čuti danas uoči, ali i nakon sastanka u vladi? Poprilično ipak neobičan dan danas u hrvatskoj vladi, iako nas svi nastoje uvjeriti da je riječ o rutinskim sastancima. Prvo, njegova dužina više od 4 sata. Svjedočanstva onih koji su sudjelovali u sastanku su različita. U svakom slučaju, ono što se svi slažu je da su druga dva sata posvetili analizi stanja u Agrokoru. Unutra, osim ako u ovom trenutku nisu izašli na neke od bočnih izlaza, još uvijek su izvanredni povjerenik Fabris Peruško i njegova zamjenica Irena Weber. Oni su članovima vladajuće koalicije prezentirali sve ono što rade. Osim toga, razvija se još jedan sukob u vladajućoj koaliciji između bivših prijatelja iz bivše stranke, između Radimira Čačića s jedne strane i HNS-ovaca predvođenih Vrdoljakom s druge strane. Naime, Čačić je javno malo prije na izlasku iz vlade optužio vladajuće, odnosno optužio HNS, Štromara i ministricu Blaženku Divjak da direktno rade na štetu svoga kraja. Dakle, to je jedan moment. Tu izjavu Čačić je završio dramatičnom porukom da se to više neće trpjeti. Drugi dio priče je vezan uz stav stranaka koji čine vladajuću koaliciju vezano za Agrokor. Tu je posebno interesantno bilo čuti Milorada Pupovca koji je poručio izlazeći iz vlade da SDSS još uvijek osluškuje sve argumente oko pitanja Martine Dalić. Podsjetit ću samo da je malo prije, odnosno prije nešto više od pola sata, u vladu ponovno došao i Zdravko Marić. Pada snijeg, ne znam koliko možete vidjeti sa krova hrvatske vlade, ne znam koliko je simbolike u svemu tome. Evo, pogledajte neke od izjava koje smo dobili od članova vladajuće koalicije koji su napuštali zgradu nakon sastanka. Jeste razgovarali o inicijativi oporbe, hoćete li biti svi jedinstveni oko opoziva? Oko opoziva ministrice? Pa nećete vjerovati, ali više smo se bavili hrvatskim građanima nego inicijativama opozicije. Bio je gospodin Čačić, nije imao nikakvih primjedbi, bio jako zadovoljan što je dio koalicije, nije spomenuo riječ o bilo kakvim problemima, baš mi je drago da je to tako. Eto, hvala vam lijepo. Gospodin Vrdoljak je šaljivđija, uvijek je bio, pa onda tako i ostaje. Imamo ozbiljnih prigovora, rekao sam već, u ovoj zemlji smo imali ministre koji su se trudili nekad i preko objektivnih kriterija da donesu i doprinesu što više sredinama u kojima su i građani u politici podržali. Imali smo ministre koji nisu štetili svojim sredinama, ali sad imamo potpredsjednika vlade i ministra i ministricu koji sve čine, ne? Ali sve. Nije bilo govora o tome. Dakle, govora o Agrokoru je bilo dosta i razgovora o rezultatima dosadašnjih poslova je također bilo dosta.
ali o konkretnim pitanjima političkih aspekata Agrokorove priče nije bilo. Domagoj sastanak i na Pantovčaku. Dodajmo tome da je Milorad Pupovac... Dodajmo tome samo još jednu stvar, Nina, a to je da je Milorad Pupovac ponovio i da očekuje da se do ovogodišnje komemoracije u Jasenovcu neke stvari promjene, kao što je rekao, i neke krupne stvari koje tište narode žrtava riješe. Biće tek važno otkriti na što je konkretno mislio, koje poteze očekuje od premijera, ali naglasio je da namjerava s njime razgovarati i o zaključcima povjerenstva za suočavanje s posljedicama nedemokratskih režima. Svakako bit će zanimljivo pratiti odnose unutar same koalicije. A evo sada postavim i to pitanje. Sastanak je bio i na Pantovčaku i to vrlo zanimljivo, Vijeće za nacionalnu sigurnost. Pratio si i to o čemu se razgovaralo? Vijeće za domovinsku sigurnost danas je zasjedalo 11. puta. Službena tema bila je spremnost hrvatske policije da udovolji svim izazovima, kao što su oni rekli, vezano za probleme domovinske sigurnosti, vezano za prijetnje terorizma, kibernetičku sigurnost, ali svakako i za pitanje granica i pitanje migranata. Pitali smo glavnog ravnatelja policije koliko je u kontekstu priprema za Schengen problematično to kako hrvatska policija navodno postupa prema migrantima. Pitali smo ga i za istragu koju DORH provodi o pogibiji male afganistanske djevojčice. Majka je naime tada optužila hrvatsku policiju da ih je ona potjerala noću da pješače prugom. Nažalost, konkretan odgovor na to pitanje nismo dobili. Dobili smo zato od članova vijeća komentar informacije, odnosno pretpostavke da će se Hrvatska ipak u konačnici odlučiti za kupnju izraelskih vojnih aviona. Evo izjava. Ja vjerujem u ovom povjerenstvu što je ministar, odnosno potpredsjednik vlade, osnovao. To je vrlo stručno povjerenstvo koje su odradili po, ne znam, 800 i nešto stavki, su procjenjivali i ocjenjivali ponude, ne avione, nego ponude koje su dobijene. Znam, vi možda ima i boljih rješenja, ali prema ponudama koje su dane, ja vjerujem da su oni odabrali i predložili najbolje rješenje. Jasno je da je ogromna razlika između novih letilica i rabljenih letilica. Jasno je da je teško moguće očekivati istu razinu i rok eksploatacije kod tako različitih zapravo paketa o kojima govorimo. Dakle, tako je danas bilo na Pantovčaku, svakako mnogo mirnije nego ovdje na Markovom trgu. Podsjetit ću za kraj samo još jednom, sastanci u vladi još uvijek traju. Zdravko Marić je unutra, nismo vidjeli ni Fabrisa Peruška da bi napustio zgradu. Čini se da Andrej Plenković još uvijek ima što sa svojim ministrima analizirati i razmatrati na početku tjedna na kojem oporba i službeno kreće u pokušaj opoziva Martine Dalić. Domagoj, hvala ti. Sa Markovog trga javio se naš Domagoj Novokmet. A uoči sutrašnjeg susreta predsjednika, članova predsjedništva i ministara vanjskih poslova Hrvatske, Srbije, Bosne i Hercegovine u Mostaru, tri zemlje opterećuju brojna otvorena pitanja na koja već godinama nema odgovora ni volje za rješavanjem. Sutra je prilika za novi početak. Hrvatska ministrica vanjskih poslova u Mostar je stigla s općenitim porukama uoči trilaterale kojoj je cilj pogurati zajednički rad za dobrobit sve tri države, pri čemu je ključan europski put Srbije i BiH na kojem Hrvatska može i želi pomoći. A taj europski put je zapravo i transformativni put za sve nas koji smo prošli, nažalost, u prošlosti jedan rat i ratove na ovim prostorima, i mislimo da je europski put pravi put pomirenja i pravi put izgradnje nove zajedničke i dobre budućnosti za sve tri zemlje. No na putu do zajedničke europske budućnosti već dugo stoje neriješeni problemi. Jedan od njih je izborni zakon za kojeg predstavnici hrvatskog naroda kažu da im otežava izbor legitimnih hrvatskih predstavnika u vlasti.
Mislimo da legitimna predstavljenost hrvatskog naroda je u ovom trenutku ključ za opstojnost hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Pitanje promjene izbornog zakona na način da se uvaži legitimitet, da Hrvati biraju Hrvate u institucije, leži u ustavu samom Bosne i Hercegovine. S ovim planom se ne slažu svi, pa se o izbornom zakonu lobiralo i kod turskog predsjednika, no rješenja još nema. Ono što ne bi bilo dobro da se dogodi jedna vrsta mostarizacije Bosne i Hercegovine nakon izbora, dakle kada se izbori formalni mogu sprovesti, ali se njegovi rezultati ne mogu implementirati. Možda upravo uspjeh nekih razgovora između Beograda i Zagreba u Bosni i Hercegovini motivira i najlakše komuniciranje unutar same Bosne i Hercegovine. No razgovori Zagreba i Beograda tek su počeli i još su daleko od uspjeha zbog brojnih i teških otvorenih pitanja. Sigurna sam da će se pitanje nestalih ponovo spomenuti, da od toga nećemo odustati, da će to biti jedan od uvjeta zatvaranja pregovora sa Srbijom. Nisam protiv toga da se spominje ni ratna šteta, jer mislim da je neophodno to ne spomenuti, nego je neophodno doći do toga. Pa to je jedno od pitanja koje ja mislim da je plasirano prije svega zbog unutrašnjopolitičkih razloga u Hrvatskoj. Ono ne može biti zabranjena tema, dapače, ali treba mu naći pravo mjesto, pravi format da se o tome razgovara. A trilaterala u Mostaru imat će dovoljno svojih problema. Bivša ministrica vanjskih poslova Vesna Pusić kaže da je ovakav format sastanka dobar jer vjeruje da se radi o tri ključne zemlje za stabilnost jugoistočne Europe, no upozorava na opasnost da se Srbija i Hrvatska na sastanku ne pojave kao dva susjeda, nego kao patroni etničkih segmenata u Bosni i Hercegovini. Dakle, Hrvatska kao patron Hrvata, Srbija kao patron Srba i onda se de facto Bošnjaci pojavljuju kao predstavnici Bosne i Hercegovine. To bi bilo katastrofalno. Međusobno narušeni odnosi tri zemlje ne obećavaju mnogo, no zajednički jezik opet će se pokušati naći, iako se svi već jako dobro razumiju. Antonio Zavada, N1 Zagreb. A mi idemo uživo u Mostar gdje je naša reporterka Katarina Brečić. Katarina, sutra se sastaju predsjednici BiH, Hrvatske i Srbije. Koje će se teme naći na stolu? Domaćini i tročlano predsjedništvo BiH poručuje da će teme biti općenite, odnosi triju zemalja, dok iz ureda hrvatske predsjednice poručuju da će naglasak staviti na gospodarsku suradnju Hrvatske s Bosnom i Hercegovinom i Srbijom. No treba isto tako reći da se očekuje da će dominirati tema izbornog zakona kojeg treba izmijeniti u Bosni i Hercegovini. Dala je to već danas naslutiti hrvatska ministrica vanjskih poslova Marija Pejčinović-Burić, koja je već stigla ovdje u Mostar, koja je rekla da su izmjene izbornog zakona najvažnija tema kako bi se osigurao ravnopravan položaj Hrvata u Bosni Hercegovine. Naime, stvar je u tome da Ustavni sud Bosne i Hercegovine traži izmjene tog izbornog zakona i ne samo oni, nego i međunarodna zajednica, i hrvatska strana želi da se taj izborni zakon izmjeni na način da se više ne događa da bošnjački narod hrvatskom narodu bira hrvatskog predstavnika u tročlanom predsjedništvu BiH. Osim toga, tema sutra će se za istim stolom naći hrvatska predsjednica i srpski predsjednik Aleksandar Vučić. To je njihov prvi susret otkako je Aleksandar Vučić prije 3 tjedna bio u Zagrebu, no bilateralno pitanja tih dviju zemalja ne očekuje se da će se otvarati sutra za tim zajedničkim stolom, tako da se ne očekuje da će se analizirati uspjesi što je do sada učinjeno otkako je predsjednik Srbije bio u Zagrebu. Ako ništa drugo, ako se već ta bilateralna pitanja i neće otvarati, zajednička konferencija za medije možda će biti prilika za novinare da pitaju predsjednika Srbije zašto je u Zagreb došao sa podacima o 3 nestale osobe za koje se na kraju uspostavilo da su već pronađene. Iz Mostara se javila naša Katarina Brečić. Povijesni proboj protestnih stranaka euroskeptika i krajnje desnice, koji su dobili rekordno veliki broj glasova na nedjeljnim parlamentarnim izborima u Italiji, poremetio je tradicionalnu podjelu snaga i uveo zemlju u političku neizvjesnost. Iz Europe stižu pozivi na što skorije formiranje vlade u Italiji, ali i priznanje da su rezultati talijanskih izbora posljedica neuspjeha Europske unije da reformira migracijski sustav. Temelji talijanske političke tradicije ozbiljno su poljuljani. S osvojenih 32% glasova pokret 5 zvijezda postaje najjača stranka u zemlji. S takvim postotkom ostvarili su povijesni proboj nakon pobjede Brexita u Velikoj Britaniji i slavlja Trumpa u SAD-u. Mi smo politička snaga koja predstavlja cijelu naciju. Osjećamo odgovornost da damo Italiji vladu.
Koalicije nemaju brojeve dovoljne da vladaju. Želio bih reći međunarodnoj zajednici i svima koji ovo gledaju, investitorima, no općenito italijanskim i evropskim građanima, da mi osjećamo tu odgovornost. Pokret pet zvijezda popularnost je stekao najviše zahvaljujući obećanju o univerzalnom dohotku siromašnima od 780 eura i antiimigracijskoj politici u kojoj je prednjačila Salvinijeva Liga koja je osvojila gotovo 18%. Leggevo che a Bruxelles qualcuno è preoccupato, sbagliano. Čitam da su ljudi u Briselu zabrinuti, no u krivu su. Italijani moraju napraviti korak prema slobodi. Sad smo u kavezu koji nas vodi samo prema gladi, nezaposlenosti i nesigurnosti. Briselu je jedini oslonac bio iskusni vuk Silvio Berlusconi koji je na temelju iskustva u postizbornom koaliranju mogao složiti stabilnu vladu sa socijalistima. No s osvojenih 14% glasova u koaliciji s Ligom, njegova Forza Italija podbacila je. Europska komisija uzdaje se u političku razboritost predsjednika Italije. Imamo povjerenje u talijanskog predsjednika Mattarellu. On će se spremno suočiti s formiranjem stabilne vlasti. A sve dok se to ne dogodi, talijanska vlada predvođena je Paolom Gentilonijem s kojim mi usko surađujemo. Predsjednik Mattarella u sljedećim tjednima morat će povjeriti mandat za sastav vlade onome za koga smatra da može osigurati većinu u parlamentu. Izbor bi mogao pasti na Salvinija ili Di Maja s obzirom na Berlusconijev poraz, ali i ostavku čelnika socijalističke demokratske stranke Matteo Renzija. Svakako, Italiji predstoji vrijeme nestabilnosti. Ivana Kopčić, N1. Neviđeni gaf vlade u povlačenju novca iz EU fondova. Hrvatska je ispala iz inicijative koju je sama pokrenula. Nakon istraživanja o kvaliteti proizvoda europarlamentarke Biljane Borzan, reagirale su brojne države članice. Slijede daljnja istraživanja diljem Unije, financirana novcem iz fondova, no u Hrvatskoj ne, jer se vlada nije javila na natječaj na vrijeme. Oduvijek je postojao mit da su pojedini proizvodi različiti na istočnom i zapadnom tržištu. Krajem prošle godine ta teza napokon je potvrđena i znanstvenim istraživanjem, djelomično. Jer u analizi 26 proizvoda utvrđeno je da su njih 10% bolje kvalitete na zapadu nego u Hrvatskoj. U mom istraživanju dio proizvoda je ostao ispod radara. Jel? Znači HIP je promijenio svoju poslovnu praksu nakon što smo obznanili što se dogodilo, ali uspjeli smo ubosti tu kašicu. Kako se više ne bi ubadalo na slijepo, već temeljito testiralo i uspoređivalo brojne proizvode diljem Unije, Europska komisija za početak nudi ukupno 800.000 eura svim državama članicama koje, potaknute istraživanjem Biljane Borzan, žele istražiti proizvode na svojim tržištima. Do sad se javilo 16 članica. Hrvatska nije. U Ministarstvu gospodarstva očigledno nitko nije prepoznao ovaj problem. Nažalost, ne znam što se zbog čega nisu odreagirali. Odmah smo pitali Ministarstvo gospodarstva što se dogodilo, gdje je zapelo. Neslužbeno su nam priznali da greška se dogodila, što se Hrvatska nije prijavila za daljnja istraživanja i što nije povukla EU novce. No kažu kako greška nije njihova, već Ministarstva poljoprivrede, jer to je pod njihovim resorom. Naravno, odmah smo pitali Ministarstvo poljoprivrede, a u tome ministarstvu su nam rekli ne, nismo mi krivi, već je to pod Ministarstvom gospodarstva. Inače, oba ta ministarstva su u ovoj istoj zgradi. Znači, kad govorimo o tome u čijoj nadležnosti zaštite potrošača, to je u nadležnosti Ministarstva gospodarstva, ali tu sigurno pomaže i Ministarstvo poljoprivrede. I tako su indirektno službeno priznali grešku. Hrvatska je ispala iz inicijative koju je sama pokrenula. Međutim, ono što mene zapravo, što mi je žao u svemu tome, puno više i kao oni naši zastupnici na europskoj razini, vodimo brigu o kvaliteti Nutele, HIP hrane ili neke druge proizvode koje nisu hrvatski, a nažalost zapravo ne promičemo kvalitetu hrvatskih proizvoda. Testiranje je ukazalo na puno veći problem, razliku između onoga što piše na deklaraciji od stvarnog sastava proizvoda. Potrebno je naravno napraviti istraživanje na razini cijele Europske unije, jer postoje određeni podaci da ta granica u plasmanu loših proizvoda nije isključivo vezana za istok i zapad, nego da ima i proizvoda koji su i u zapadnoj Europi lošije kvalitete, znači i tamo su potrošači varani.
Svih 16 država koje su se javile na natječaj prvo će utvrditi metodologiju kako će istraživati, koliko proizvoda, kako će uzimati uzorke. Potom će uslijediti novi natječaj za financiranje samih istraživanja, no na taj se Hrvatska neće moći javiti jer je propustila ovaj prvi. Ivan Skorin, N1 Zagreb. Stanje u brodogradilištu 3. maj je alarmantno. Naime, zbog nedostatka novca, proizvodnja kasni, gradnja brodova se ne završava, a kooperanti već mjesecima nisu dobili naknade. Situacija bi se mogla također preslikati na brodogradilištu u Trogiru i Splitu. Nakon sutrašnjeg sastanka s upravom 3. maja, sindikalni predstavnici donijet će odluku idu li u štrajk. Ostanite s nama i do kraja dnevnika u nastavku o dodjeli Oscara. Film Guillerma del Tora, Oblik vode, s ukupno 13 nominacija i 4 osvojena Oscara proglašen najboljim filmom 90. dodjele nagrada Oscar. Predstavnici gradova i općina Udruge nezavisnih stigli su danas u Zagreb i sastali se s premijerom Plenkovićem. Kažu da jesu politički projekt, ali lokalnog karaktera, a neki kažu da je politička budućnost Hrvatske upravo njihova. Ivan Hrstić. Oni su mali, ali su veliki. Odnosno, hoću reći, nisu više mali, ali su dosta veliki da ne budu mali. Ne, nisu smogovci. Njih 40 veličanstvenih većinom su od nekud gdje smoga nema niti u tragovima. Nezavisni dolaze. Njihova je politička budućnost Hrvatske, vele neki. Došli smo pokazati da nas ima i da smo se uspjeli udružiti, jer uvijek snaga je u brojkama. Ovo nije parlamentarni politički projekt, niti će biti, ali politički projekt jest, samo što je lokalnog karaktera. I u Banskim dvorima ih ne doživljavaju kao prijetnju, barem za sad, ali bilo bi ludo ne respektirati ih. Oni ne bi smjeli biti političke udruge, već zaista interesne udruge, udruge koje brinu o našim jedinicama lokalne i regionalne samouprave. Ali zašto ne bi smjeli biti? Ma ne bi smjeli. Naravno da svatko može raditi i svoju politiku usmjeravati kako želi. Međutim, primarno zaista želimo raditi samo na interesu naših sugrađana u općinama i gradovima iz koje načelnici dolaze, a ne nikakva nova politička platforma. Dakle, to ne smiju, shvatite, vrlo uvjetno. Ništa njima ne priječi da postanu neki Most 2, no neki od njih koji su bili na listama Mosta uvjeravaju nas da im to više ne pada na pamet. Dobro smo primljeni. Naši prijedlozi su išli u tom pravcu da budemo partner vladi i svakoj budućoj vladi i želimo kao nezavisni ostati nezavisni. Udruga nije politička stranka, to ne želimo biti, a želimo surađivati sa svima i sa političkim strankama i sa saborskim zastupnicima i svima onima koji će prepoznati naše probleme. Ja mogu samo reći da do sada smo imali iznimno kvalitetnu komunikaciju sa vladom. Postoje uvijek otvorena pitanja, neću reći problemi, ali iz tih otvorenih pitanja smo izrodili konkretna rješenja i mislim da će to biti nakon današnjeg sastanka. Još jedan razlog zašto bude asocijacija na Most je mozak cijele operacije, Ivica Relković. No on objašnjava zašto bi takav razvoj događaja bio kontraproduktivan. Uzmemo da ih je 90 pobjedilo kao samostalni svojim imenom i prezimenom, a više od 100 lista je bilo na drugom mjestu kao nezavisni, znači to je jedan rastući potencijal. Potpuno bi bilo promašeno kada bi netko išao udrugu copy-pastat u nekakvu stranku zbog 2% na nacionalnoj razini. To je nepotrebno. Dakle, bude li suradnje s vladom i budu li se rješavali problemi gradova i sela, Hrvatska se samim time stabilizira odozdo, pa ne bi trebalo biti niti razloga za ustanak nezavisnih. Ivan Hrstić, N1 Zagreb. Nakon 18 godina i nekoliko izmjena i dopuna, HDZ donosi novi statut. Aktualni statut HDZ-a donesen je 2000. godine i od tada je imao 7 izmjena i dopuna, a toga smatraju HDZ učini zastarjelim, ali i nejedinstvenim. Elvir Mešanović. Nakon 18 godina i nekoliko izmjena i dopuna HDZ donosi novi statut. Prema prijedlogu koji je poslan na unutarstranačko savjetovanje, širi se model jedan član jedan glas na sve članove središnjih tijela ili barem na uže vodstvo. Ideja jest zapravo da ljudi kada budu izabrani, bez obzira da li na državne funkcije sa liste HDZ-a ili na stranačke funkcije, da više budu u kontaktu sa članovima, da za vlastitu političku budućnost više ovisi o tome što
će članovi misliti, a ne što će samo vodstvo o njima misliti. Tako bi, bez obzira što misli vodstvo, dio kandidata za sabor trebali birati svi članovi HDZ-a. Stranački predizbori savršeno. Smatram da je potrebno najbolje ljude i na lokalnim, i na regionalnoj, i na državnoj razini izabrati. Nisu Amerikanci uzalud to napravili, ne rade to uzalud mnoge druge države. Znači, puno je bolje da članstvo izabere onoga koji želi da ga vodi. Ubrzao bi se i postupak suspenzije u slučajevima poput Alojza Tomaševića, zbog čega se ne bi trebale čekati odluke Visokog časnog suda. Ono što se tu zapravo radi je točnije definirati koji su svi instrumenti na raspolaganju i smanjiti bilo kakav prostor arbitrarnosti. I kod pitanja isključenja, da ne bude odmah zbog nekog političkog neslaganja da dođe odmah do isključenja, ali naravno da određene sankcije moraju postojati i tu se na tome želi biti precizni. Predlaže se i unutar stranački referendum o osjetljivim pitanjima poput Istanbulske konvencije. Što se tiče Istanbulske, ja vjerujem da će se otvoriti jedna šira rasprava, ne vjerujem da će tu biti referendum, vjerujem da će se nakon šire rasprave ipak doći do nekog dogovora i da će se posvetiti malo veća pažnja nasilju nad ženama, za što se ja osobno zalažem. Trebala bi se spriječiti i pretjerana kumulacija funkcija, smanjiti broj potpredsjednika i članova predsjedništva, a od ideje da se dužnosnicima ograniči broj mandata navodno se odustalo. Pozdravljam ove promjene i pravac u kojem idu promjene statuta Hrvatske demokratske zajednice. On je sad trenutno, ja bih rekao, na mini javnoj raspravi među članstvom. Dobit će se svi prijedlozi, sugestije i tijela će usvojiti taj statut. Savjetovanje će trajati do 18. ožujka, dok bi konačni nacrt statuta trebao biti gotov do 1. travnja. Konačno usvajanje uslijedilo bi 26. svibnja na izvještajnom saboru HDZ-a. Elvir Mešanović, N1 Zagreb. Njemački predsjednik Frank-Walter Steinmeier predložio je danas Bundestagu izbor Angele Merkel za kancelarku. Buduća je mandatarka vlade najavila brzo formiranje kabineta i početak rada. Podsjetimo, članovi SPD-a podržali su na glasovanju ulazak svoje stranke u koaliciju s Demokršćanskom unijom CDU-CSU, čime je gotovo pola godine nakon parlamentarnih izbora otvoren put formiranju nove njemačke vlade. Time bi ponovno trebala zaživjeti velika koalicija na čelu s Merkel, koja bi na sjednici Bundestaga 14. ovog mjeseca mogla biti ponovno izabrana za kancelarku. To bi Merkel trebao biti četvrti mandat. Prvi konvoj s humanitarnom pomoći na putu je prema istočnoj Guti, gdje približno 400 tisuća stanovnika opkoljenih sirijskom vojskom od 2013. trpi veliku nestašicu. Konvoj obuhvaća 46 kamiona i prevozi medicinsku pomoć i hranu za 27,5 tisuća osoba, dok bi drugi trebao krenuti u četvrtak. Inače, na terenu snage sirijskog režima kontroliraju trećinu pobunjeničkog uporišta u istočnoj Guti, gdje je u tijeku kopnena ofenziva kako bi se pobunjenicima oduzelo posljednje uporište na vratima glavnog grada Damaska. Film Guillerma del Tora, Oblik vode, koji je imao najveći broj nominacija za Oscara, ukupno 13, proglašen je najboljim filmom 90. dodjele nagrada Oscar. Uz onaj za najbolji film i najbolju režiju, prestižnu je nagradu za film osvojio i za scenografiju i originalnu glazbu. U priči Mirele Bačić pogledajte tko je još slavio noćas. Počevši isprikom voditelja Jimmya Kimmela za prošlogodišnji gaf kada su pročitali pogrešnog dobitnika Zlatnog kipića. This year, when you hear your name called, don't get up right away. Osim gafova, prošla dodjela bila je obilježena i pokretom Oscar So White. Ovog puta na tapeti su bila prava useljenika koje predsjednik Donald Trump stalno ukida. O tome je progovorio i apsolutni pobjednik, dobitnik 4 Oscara za svoj uradak, redatelj filma Oblik vode. I am an immigrant, like Alfonso and Alejandro, my compadres, like Gael, like Salma, and like many, many of you. Da se dogodio preokret u tradiciji i da Oscar više nije platforma za reklamiranje modnih dizajnera i površno ocjenjivanje haljina, posvjedočile su i doajenke hollywoodske scene. So many changes in politics, in fashion, in film, in science, technology, and now between women and men. Finally saying,
Time's up. A onda je dobitnica Oscara za najbolju glavnu žensku ulogu u filmu Tri plakata izvan grada, umjesto očekivane zahvale, održala govor protiv spolne diskriminacije. To have all the female nominees in every category stand with me in this room tonight. The actors, Meryl, if you do it, everybody else will, come on. The filmmakers, the producers, the directors, the writers, the cinematographer, the composers, the songwriters, the designers. Come on. Ms. Voynet. Okay, look around, everybody. Look around, ladies and gentlemen. Because we all have stories to tell and projects we need financed. Don't talk to us about it at the parties tonight. Invite us into your office. Oscare su pokupila i dva filmska naslova čija se radnja odvija u Drugom svjetskom ratu. And the Oscar goes to Dunkirk. Tako je Dunkirk Christophera Nolana ponio 3 zlatna kipića od ukupno 8 nominacija. A prijelomni čas je za ulogu britanskog premijera Winstona Churchilla Gary Oldmanu donio prvog Oscara. I would just like to salute Sir Winston Churchill, who has been marvelous company on what can be described as an incredible journey, and my wife Giselle for traveling that road with me. Ova je dodjela Oscara bila i prva nakon afere Weinstein. Glumice i glumci i dalje dižu svoj glas, pa su tako posljednjih tjedana involvirani i u prosvjede protiv američkog zakona o oružju. A da se njihov glas uistinu i čuje, dokaz je ovogodišnji dobitnik Oscara, Jordan Peele, prvi Afroamerikanac koji je dobio Oscara u kategoriji najboljeg scenarija. Mirela Bačić, N1. Izbornik hrvatske nogometne reprezentacije Zlatko Dalić objavio je širi popis nogometaša s kojima će odraditi ciklus prijateljskih utakmica krajem ožujka u SAD-u protiv Perua i Meksika. Osim nogometnih tema, Dalić se osvrnuo i na optužnicu podignutu protiv Luke Modrića zbog davanja lažnog iskaza na suđenju Zdravku Mamiću. A sve pratio naš Antonio Baković. Optužnica protiv Luke Modrića zabrinula je Zlatka Dalića. Izbornik i kapetan o tome su razgovarali, ali Dalić detalje ne iznosi. Ipak vjeruje u svog najboljeg igrača. Ali naravno da me to brine, ali poznavajući Luku i njegov karakter i njega kao profesionalca, mislim da će on to sve skupa stoički podnesti i da će biti pravi kada bude trebalo. Meni je važnije da se on oporavi od ozljede koja je sad prisutna i da igra. Modrićev oporavak od ozljede prema informacijama iz Madrida bliži se kraju, ali pravni problemi tek su počeli. Pa mislim da su to navijači vidjeli, da je on promijenio iskaz. Dakle, on je dakle vrhunski nogometaš, on daje sve za reprezentaciju. Dakle, što se tiče nogometa, ja kao nogometni navijač, ja tu ne mogu njemu zamjeriti, ali što se tiče ovih drugih stvari, on ima optužnicu i u Španjolskoj za utaju poreza. S druge strane, odvjetnik i bivši disciplinski sudac u prvoj HNL, Saša Pavličić-Bekić, smatra da do tako podignute optužnice nije trebalo ni doći. Radi se o podizanju optužnice protiv svjedoka koji je dao lažan, navodno lažan iskaz dok proces još traje. I mislim da to nije dobro. Jer na taj način se radi apsolutni pritisak i na svjedoka i na sud. Zakon je za sve isti. I to bi tako i trebalo biti. Međutim, ja od 21 godinu svog rada u odvjetništvu nisam vidio takav slučaj. Izbornik Dalić, osim što mora osluškivati vijesti sa sudova, već 3 mjeseca ne uspjeva kompletirati svoj stručni stožer. Njegova želja je za pomoćnika uzeti Dražena Ladića, ali to mjesto još uvijek je prazno. 12 izbornika prije mene je slagalo svoj stožer neovisno i slobodno. 12 izbornika poslije mene će slagati svoj stožer neovisno i slobodno. I ja ne vidim zaista problem gdje je problem da ja biram svoj stožer. I dok je sa stožerom na mukama, s izborom igrača Dalić nema problema. Na raspolaganju za susrete s Meksikom i Peruom može računati na sve standardne reprezentativce, a dobra vijest je povratak Čorluke i Pjace u kockasti dres. Antonio Baković, N1 Zagreb. Zima još nije otišla. Što nas čeka narednih dana, pogledajte u vremenskoj prognozi koju je pripremila Ivana Carević.
Dobro večer. Zbog utjecaja prostranog ciklonalnog sustava, čije jedno manje središte nad jugom Italije, dan je protekao uz povremenu susnježicu i snijeg u unutrašnjosti, a na Jadranu i kišu. Uz daljnje pritjecanje vlažnog i nestabilnog zraka i tijekom iduće noći, diljem zemlje tmurno uz glavninu oborine. U Goriju i uz granicu sa Slovenijom izgledan je izraženiji snijeg, pa se očekuje stvaranje novog tanjeg pokrivača. U središnjim kopnenim krajevima susnježica, a prema istoku kiša, mjestimice se može lediti u dodiru sa hladnom podlogom. Kiša će biti i duž Jadrana, u Dalmaciji i pljuskova praćenih grmljavina. Sutra promjenjivo i pretežno oblačno, prije podne još dosta oborina, na kopnu, na granici kiše i snijega. Poslije podne uglavnom posvuda kiša koja će postupno slabiti u nizinskom dijelu zemlje i prestajati. Vjetar sutra na kopnu većinom slab. Na Jadranu će zapuhati umjereno i jako jugo i jugozapadnjak prema kraju dana u slabljenju. Najniže temperature tijekom iduće noći i jutra uglavnom oko -1, -2 na kopnu. Na sjevernom Jadranu oko 3-4 stupnja, a u Dalmaciji od 7 do 11. Najviše dnevne temperature malo više nego današnje. Unutrašnjosti između 4 i 9, duž obale od 8 do 14 stupnjeva. U nastavku tjedna promjenjivo. Bit će povremene kiše, lokalno i obilnije, u Dalmaciji i praćene grmljavinom. Još je jedino u Višem Gorju izgledan vrlo slab snijeg. Duž Jadrana će krajem dana jugo jačati, prema četvrtku prolazno okrenuti na sjeverozapadnjak. U četvrtak slabe kiše očekuje se još uglavnom prije podne, u drugom je dijelu dana gotovo posvuda u prestanku, pa će kraj radnog tjedna biti uglavnom suh. U petak će jugo ponovno jačati, a dnevne temperature zamjetno porasti. Toliko vremenu, ugodna vam večer. Pratili ste Dnevnik, ostanite i dalje uz naš program, web i društvene mreže. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.